Hrvatskim pravosuđem vlada svojevrsno bunilo, kao što bunilo vlada i vladajućom politikom. Sve europske vlade, vidjeli smo, bave se obuzdavanjem krize oko cijene energije, a Plenković se bavi nepostojećim terorizmom. Tako i sud u predmetnom slučaju, o kojem smo već čuli, a to je inače slučaj s kojim se bavim godinama, 6 stručnih mišljenja od različitih psihijatara i psihologa koji potvrđuju da je otac fizički i seksualno zlostavljao djecu, i ta stručna mišljenja preporučuju i zabranjuju viđanje s ocem, jednostavno DORH, sudovi i policija to ignoriraju. Istovremeno uvažavaju mišljenje kompromitirane poliklinike za djecu i mlade grada Zagreba i Centra za socijalnu skrb Susedgrad, kojemu je ministarstvo u inspekcijskom nadzoru utvrdilo teške nepravilnosti. A policija? Policija optužuje majku koja štiti djecu da ne dopušta kontakte s ocem. Ovo ponašanje, kako policije, tako i DORH-a, tako i pravosuđa u cjelini, u potpunosti je protuzakonito. A zašto je protuzakonito? Zato što sve te institucije su dužne uzimati u obzir sve dostupne činjenice i naravno adekvatno ih obraditi. Ovdje konstatiram da DORH i sudovi skrivaju činjenice, to jest ignoriraju ih, te izravno dovode u opasnost, sigurnost djevojčica u dobi od 8 i 11 godina. Ovo je nedopustivo i borit ću se svim raspoloživim pravnim i demokratskim sredstvima za vladavinu prava, a ovo djelovanje pravosuđa mora biti sankcionirano.